Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Puls običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Prva međunarodna kobasijada u Tomislavgradu, na kojoj će se birati najbolje kobasice i salame, održat će se u subotu 12. siječnja u hotelu Tomislav s početkom u 18 sati. Tim povodom danas smo ugostili gospodina Marka Jurčevića iz udruge Duvanski kobasičari. Pa gospodine Jurčević, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i slušateljima vašeg radija. Pa evo za početak, ako nam možete reći nešto o djelovanju udruge Duvanski kobasičari. A što se tiče udruge, udruga je relativno mlada, tek 2 godine i ovo je prva manifestacija koju organiziramo i pripremamo i čast nam je da prva pa bude međunarodna. A to se ne bi dogodilo da nije naši prijatelja iz susjednih zemalja, pogotovo iz Hrvatske, i na njihovu inicijativu smo i osnovali ovu udrugu. I oni su nam pomogli u organizaciji i u svemu, tako jedno veliko hvala za njih. Recite nam koje su to kategorije u kojima ćete birati najbolje kobasice i salame na ovogodišnjoj kobasijadi? Pa na ovoj manifestaciji predviđene su 3 kategorije. Prva kategorija je suđuk, to je naša domaća kobasica. Druga kategorija su salame, kako salame iz regiona našega Hrvatske, Mađarske i tako dalje, tako i salame od naših domaćih proizvođača, to je domaćinstava. I treća kategorija je kulen i kulenova seka. A koliko se izlagača prijavilo na kobasijadu i iz kojih sve zemalja? Broj izlagača ja sam točno još ne znam, evo malo smo produžili termin za prikupljanje ti, ali evo, po zadnjim informacijama negdje oko 90-ak, otprilike oko 90 domaćih i negdje oko 30 međunarodnih izlagača. Što se tiče međunarodnih izlagača, oni nam dolaze prvenstveno iz Hrvatske, nije najviše, onda iz Slovenije, Mađarske i Srbije. A kakav ste program priredili za ovu prvu međunarodnu kobasijadu? Što se tiče programa, znači svi uzorci, sve kobasice bit će izložene da se mogu pogledati, naravno i degustirati. Uz to je priređena večera. Sve će to popratiti grupa Mohački tamburaši. Isto tako nastupa i naša folklorna društva, gdje će se zapivati malo i gange i bećarca. Naravno isto tako svirat će se malo i gusle i nadam se da će biti ovaj lijep program. I evo za kraj još da spomenemo nagrade. Dakle, kakve nagrade očekuju one koji budu imali najbolju kobasicu i salamu? Što se tiče nagrada, nagrade su isključivo sponzorske. Evo, možemo reći, znači, najbolja kobasica, najbolja salama. Za nagradu ima jedan domaći pršut od naših ovdje proizvođača, isto tako i druge vrijedne nagrade poput sireva i ostalih nagrada, evo sada i ne nabrajamo. Da, i evo na kraju još imate priliku pozvati sve koji se nađu u Tomislavgradu da dođu na kobasijadu. Pa naravno, evo ja pozivam sve, kako i građane i sugrađane općine Tomislavgrad, tako i iz drugih naših županija i gradova. Dođite na ovu manifestaciju, popratite je, vidite, to nije samo obično izlaganje naših domaćinstava, naših proizvoda, već i tu su stručni žiri i profesori sa fakulteta koji će mnogo toga reći o proizvodnji kako kobasica, tako salama i drugih suhomesnatih proizvoda i naravno uputi sugestije i dati kritike one koji se sad ove salame što su došle, naravno neće biti sve najbolje, a oni će na to ukazati di su nastale mane, di su propusti, šta treba raditi, kako treba sušiti itd. itd. Gospodine Jurčević, hvala vam puno na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor i želimo vam puno sreće i uspjeha na prvoj međunarodnoj kobasijadi u Tomislavgradu. Hvala vam na pozivu. Hvala i lijep pozdrav.
Dragi slušatelji, s nama je danas bio gospodin Marko Jurčević iz udruge Duvanjski kobasičari, s kojim smo razgovarali o prvoj međunarodnoj kobasijadi u Tomislavgradu, koja će se održati u subotu 12. siječnja u hotelu Tomislav s početkom u 18 sati. U nastavku slijedi kratak reklamni blok nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.